Iluzije o drugima. Zastanete li i razmislite, vidjet ćete da se baš nemate čim ponositi. Kako će ta spoznaja utjecati na vaše odnose sa drugim ljudima? Na što se žalite? Mladić se došao žaliti jer ga cura razočarala. Lagala mu je. Zašto se žali? Šta je on zapravo očekivao? Ljudi su takvi. Sebični. Ti si zapravo budala jer si joj pridavao osobine koje ona nema. Mislio si da je ona divna princeza, a da su ljudi dobri. Pa nisu. Zločesti su kao i ti. Kužiš? Ljudi jednako kao i ti spavaju. Što onda mogu tražiti u životu? Svoj osobni interes, kao i ti. Nema tu razlike. Zar ne vidite kako vas ta spoznaja može osloboditi od lažnih iluzija i novih razočarenja? Nikad više ne morate osjetiti da vas je netko izdao. Ako želite biti sretni i slobodni, probudite se. Iskusite svoje lažne predodžbe o ljudima. Prozrite ih. Ako uspijete prozret sebe, sigurno ćete uspjeti prozret i druge ljude. Tek ćete ih onda voljeti. U suprotnom, cijelo ćete vrijeme juriti za svojim krivim pretpostavkama, iluzijama, koje se uvijek iznova sudaraju sa stvarnošću. Vjerovatno vam je teško prihvatiti to što od svih, osim nekolicine probuđenih osoba, možete očekivati da budu sebični i da u svemu traže svoj osobni interes, bilo na fin ili nešto grublji način. To vas dalje vodi do spoznaje kako vas ništa ne može razočarati. Da ste stalno bili u kontaktu sa stvarnošću, do svih tih razočarenja ne bi ni došlo. Ali sami ste izabrali blistave boje kojima ste obojili ljude oko sebe kako ne biste prozreli pravu ljudsku prirodu i kako ne biste razotkrili sami sebe. Sad za to plaćate cijenu. Prije nego što krenemo dalje, ispričat ću vam priču. Jednom je netko pitao, kako je prosvjetljenje? Kako je to probudit se? To je kao kada se skitnica u Londonu priprema za još jednu noć na otvorenom. Jedva da je uspio doći do korice kruha prije spavanja, stiže na obalu Temze, polako počinje kiša i on se umata u svoj stari poderani ogrtač te legne na klupu. Samo što nije zaspao. Kad iznenada prođe limuzina i zaustavlja se pokraj njega. Iz auta izlazi prekrasna mlada dama i kaže mu, jadni čovječe, zar kanite provest noć pod vedrim nebom? A skitnica odgovara, da. Ona uzvraća, ne dolazi u obzir. Idete sada sa mnom kući, dobit ćete pristojnu večeru i udoban krevet kako biste se dobro naspavali. Na njezino inzistiranje čovjek uđe u auto, poveze se kroz cijeli London i konačno dolazi pred ogromno zdanje na još ljepšem imanju. Butler ih uvodi unutra, a ona mu kaže, James, molim te, pobrini se da gospodin bude smješten u gostinsku sobu i da mu bude ugodno. To je James i učinio. Mada se djevojka nakon večere spremala na spavanje, kada se iznenada sjeti svog neobičnog gostista. Odšeta do krila za poslugu i kako je vidjela da u sobi skitnice još gori svjetlo, lagano pokuca na vrata. Čovjek je još bio budan. Što vas muči, dobri čovječe? Zar niste dobili dobar obrok? Nikada nisam jeo ništa bolje u životu, gospođo. Je li vam dovoljno toplo? Da, imam prekrasan topli krevet. Onda vam možda treba društvo. Pomaknite se malo. Ona mu priđe, a on se pomakne i padne ravno u Temzu, u rijeku. Dakle, to niste očekivali. Prosvjetljenje. Probudite se. Tek kad budete spremni zamijeniti sve svoje iluzije stvarnošću, svoje snove činjenicama, tek tada ćete sve spoznati. Tada život dobiva smisao. Život postaje lijep. Tu je priča i o Ramirezu. On je već star i živi u dvorcu na brdu.
Ramirez pogleda kroz prozor, paraliziran je i leži u krevetu i ugleda svog neprijatelja. Star kakav već je, oslanjajući se na štap, njegov neprijatelj polako se i bolno uspinjao prema njemu. Trebalo mu je skoro 2,5 sata da se popne na brdo. Ramirez tu ništa ne može napraviti. Posluga ima slobodan dan. Njegov neprijatelj otvara vrata, dolazi ravno do spavaće sobe, stavlja ruku u džep ogrtača i izvlači pištolj. Kaže, sada ćemo, Ramirez, konačno izravnat račune. Ramirez iskuša svoje umijeće kako bi ga odgovorio od toga. Kaže, Borgija, ne možeš to učiniti. Ja više nisam onaj čovjek koji te mučio i zlostavljao u mladosti. Okani se toga. A ne, odgovara njegov neprijatelj. Ta tvoja slatkorječivost neće me udaljiti od moje božanske misije, osvete. Želim to i ti tu ništa ne možeš. A Ramirez mu odgovara. Mogu. Što možeš? Mogu se probuditi. I to je i napravio. Probudio se. To vam je prosvjetljenje. Kada vam netko kaže, ne možeš tu ništa učiniti. Mogu se probuditi. Odjednom život više nije noćna mora, kao što vam se činilo. Dakle, probudite se. Jedno me neko pitao, jesam li ja prosvjetljen? I znate šta sam odgovorio? Rekao sam, zar je to bitno? Vi hoćete neki bolji odgovor? Vama odgovaram, otkud znam? Kako biste vi to mogli znati? Ako nešto previše želite, onda ste u nevolji. I još nešto. Ako sam prosvjetljen i ako me slušate zato što sam prosvjetljen, onda ste stvarno u nezavidnoj situaciji. Hoćete li da vam mozak ispire netko tko je prosvjetljen? Svatko vam može ispirati mozak. Kakve veze ima je li on prosvjetljen ili ne? Ali mi se volimo oslanjati na nekog, jel da? Volimo se osloniti na nekog tko je stigao. Volimo čuti da su ljudi stigli. To nam ulijeva nadu, zar ne? Čemu se hoćete nadati? Nije li to još jedan oblik želje? Želite se nadati nečemu boljem od onoga što imate sada, zar ne? Inače se ne biste nadali. Ali zaboravljate da to nešto bolje imate već sada, a to ne znate. Zašto se ne usredotočite na ovo sada, umjesto što se stalno nadate nečem boljem što treba doći? Zašto ne spoznate sadašnjost, umjesto što zaboravljate i nadate se boljoj budućnosti? Nije li budućnost još samo jedna zamka?